Velike vijesti za Polkadot, velike vijesti za Tezos, velike vijesti za Ethereum i velike vijesti za kardan. A onda nastavljamo sa još 7-8 kripto tema i vjerujte mi isplati se ostati do kraja ovog videa. Zašto velike vijesti za ova 4 projekta? Što je to što kreće ovaj tjedan? Idemo, treba mi je ovo da vam pokažem, treba mi je ovo da vam nasrtam zašto je ovo velika vijest. Idemo odmah, idemo odmah u ko? Znači imamo, imamo dot, Polkadot, XTZ, to je znači Tezos, imamo Ada, to je Kardano i imamo ETH, to je Ethereum. Ova četiri projekta s jedne strane, sa druge strane imamo kompaniju Revolut. Za Revolut ste čuli, kompanija Revolut ima 25 milijona korisnika aktivnih. 25 milijona korisnika. Ovaj tjedan će Revolut ponuditi svima njima, njih 25 milijona korisnika na svom mobitelu, na svojoj aplikaciji, da mogu, nakon što kupe recimo Cardano, da ga mogu stekati. Da mogu Ethereum, XTZ, DOT, da bilo što od ovoga mogu kupiti ili ako su već kupili, da mogu stekati i dobivati postotak na to. Zašto je ovo velika stvar? Zbog mindseta. Zbog mindseta, znači ja ne očekujem sada ovdje velike stvari preko noći. Međutim, 25 milijuna ljudi s jedne strane, koji su financijski osvješteni, koji imaju aplikaciju, koji su već malo moderniji, moderniji od onog nekoga kontingenta ljudi od prije 20-30 godina, znači ovi već malo su u moderni džir ušli uh, života oko financija i sada oni imaju aplikaciju, na Revolut, karticu u ruci i sada on gleda, aha, kardano, čuo sam za kardano, ako ja kupim tisuću kardana, vidio ovo 4,5% mi daju godišnje, samo zato jer ga imam na stanju, znači ja ću imati nakon godinu dana 1045 kardana. A vamo gleda ako štedi u, u banci, ako štedi negdje jedan 1-2% na ono što ima, a ovdje ima vrijednost kardana koju ima, za koju vjeruje da će rasti, a ima mogućnost da ako to stejka, da dobije još, na primjer, 4,5-4,7, po nemam pojma koliko će biti. I mislim da će ovo biti dobra udica i dobar okidač, da ne samo da motivira ljude na Revolutu koji već imaju kriptovalute da ih stejkaju, nego da motivira nove ljude, nove kupce, nove investitore u kriptovalute kao još jedna motivacija da se odluče na taj korak. I mislim da je ovo super potez iz Revoluta, a mi idemo dalje. Podatak koji je meni onako top. U, u mjesec dana samo ljudi moji, da li ste vi znali, da li ste znali da je ušlo u MIM projekte samo, znači u Šitare, 5 milijardi i 800 miliona dolara. Nevjerojatan podatak. Idom i dalje malo do Amerike, FTX, poslali su pismo političarima, zamolili su političare, stranke, demokrate, sve žive kome su donirali, da im do kraja mjeseca vrate donacije natrag. Ma zamisli. A pazite, ovaj podatak, e, ovo je brutalan podatak. Konsultantska firma, Devere Group, objavili su podatak da je čak 82% od svih njihovih klijenata koji su milijunaši, znači oni imaju puno klijenata, ali ovo su samo milijunaši s jedne strane, kaže da je 82% tih klijenata Tražilo više informacija u 2022 godini o bitcoinu i o ulaganjima u Bitcoin da im oni ponude da im serviraju mogućnosti sve više ih ja. A pazite sad ovaj podatak. Po podacima iz 2021. godine ajde okrenit ćemo ovu tablu da vam nasrtam jer ovo je isto brutalan podatak. Po podacima iz 2021. godine u svijetu imamo 62 miliona i 500.000 milionaša. Credit Swiss Bank. Oni su radili jednu veliku analizu i po njihovim projekcijama oni kažu do kraja 2026. godine, znači godinu i po nakon halvinga, jako zanimljivo kako to sve lijepo dolazi, kaže da ćemo imati porast od 40% i da će u svijetu biti, znate koliko milionaša, 87 miliona i 500 tisuća milionaša. Sad ja gledam ovo, onda gledam vamo sa ove strane, 21 milijon Bitcoina može biti. Pa znači, ljudi moji, to smo već ponavljali, to već znamo. Znači da svaki milionaš na svijetu poželi imati 0.3 Bitcoina. Ne jedan, nego trećinu. Znači, Bitcoina nema dovoljno ni za njih. Idemo mi dalje malo do Meksika. Što ima u Meksiku? Ekspanzija. Znači, u Meksiku ljuta ekspanzija Bitcoin bankomata postavljaju se na svakom koraku na svakom koraku. Jedan od najbogatijih Meksikanaca, uh, ovaj Ricardo Salinas, ovih ovaj dana svako malo po tim kriptomedijima, lijepo ga je vidjeti. Inače, kad smo već kod milijunaša, milijardera, Billy Miller je jedan od najvećih ulagača u povijesti Wall Streeta, znači legendarni legendarni ulagač, jedna od najvećih zvijezda ikada na Wall Streetu, čovjek je rekao mrta hladan, Bitcoin je digitalno zlato. A mi idemo na sljedeću vijest koja je onako. Sad ću vam reći što je. Amazon je objavio oglase za stručnjake za Web3. Ma zamisli. Vjerojatno ništa je važno.